Dobro jutro i dobrodošli. Danas radimo jedan slasni desert. Pšenični gris sa kompotom od sušenog voća. Za to nam je potrebno namočene grožice i namočeno miješano sušeno voće, mlijeko, pšenični gris, tučeni bilanjak, šećer, žumanjci, vanilin šećer, vinjak i sirup od borovnice. U zavrelo mlijeko dodajemo gris. Malo posolimo. I u stalno miješanje na laganoj vatri kuhamo još oko 8 minuta. Kada se gris gusno, stavimo ga sa strane, a u posebnoj zdjelici izmiješamo žumanjke sa šećerom. U njih dodamo grožđice koje smo odcijedili. Grožđice i jaja umiješamo pod gris. Kada smo sastojke dobro promiješali, dodamo i tučeni bjelanjak. I također ga rahlo odmiješamo u smjesu. Ovako pripremljen gris stavit ćemo u navlažene posudice da se ne zalijepi. Posudice ostavimo na stranu da se ohlade. Za to vrijeme pripremit ćemo umak od sušenog voća. U tavicu ćemo uliti malo vode. Sirup od borovnice. Vanilin šećer. Sušeno voće. Sušeno voće smo, kako smo već prije rekli, prethodno namočili da se opusti i da omekša. I pustimo da sve zajedno malo provrije. Na kraju dodamo malo vinjaka. I desert možemo servirati. I oko griza poslažemo voće. Uz ovaj fini desert predložio bih vam čašicu finoga prošeka. I to je to. Dobar tek!